Dobar dan, dobrodošli u prvu polovicu 19. stoljeća. Ja sam Ljudevit Gaj, vođa Ilirskog pokreta, poznat po tome što sam napisao hrvatski pravopis. Po čemu ste vi bili poznati? Ja sam bio poznat, ja sam još uvijek poznat, po tome što sam napisao hrvatski pravopis 30. godine. A onda sam poznat po tome što sam izdao novine na hrvatskom jeziku. Zašto ste vi tako odjevni? Ovo što vidiš na meni, to se zove ilirska nošnja. Mi u hrvatskom narodnom preporodu zvali smo se Ilirci i ovo je bila naša nošnja i tako smo se svi oblačili. Oblačili smo se zato da kad negdje putujemo, da nas ljudi prepoznaju. Po tome, sa još jednom sličnom torbom, ljudi su znali da smo mi Ilirci, da nosimo knjige na hrvatskom i da ćemo napraviti neku lijepu dobru večer sa pjevanjem i čitanjem. A tko su vam bili prijatelji? A mi smo bili jedno veselo i veliko i dobro društvo. Moji su ti prijatelji bili, dakle ja sam bio vođa tog Ilirskog pokreta, pa su bili Suto Drašković, bio je tu Braz, bio je tu Vatroslav Lisinski, Demeter. Dakle da mi Ilirci, nas je bilo jedno 30-ak različitih godina i imali smo jednu krasnu djevojku koju ćeš upoznati kasnije, jednu groficu koja je bila naša prijateljica. Kada ste napisali poznatu budnicu Još Hrvatska nije propala? To ti je bilo 1833. Jedne zime, vozili smo se na sanjkama kod našeg prijatelja Ferda Livadića, na Slastičanu, u Samoboru. I kako je to dugo trajalo, bila je jedna lijepa noć, ja sam gledao zvijezde i napisao sam tu budnicu. Kad sam došao tamo, Ferdi sam to pokazao, Ferda se oduševio i Ferda je napisao notu. I od toga je nastala najpoznatija hrvatska budnica i Još Hrvatska nije propala. Ja sam Sidonija Rubido, rođena plemenita Erdedi, operna pjevačica, koja sam nastupala na ilirskim zabavama u Streljani, današnjem kinu Tuškanac. I pjevačica sam koja je već kao 14-godišnja djevojčica otpjevala našu budnicu Još Hrvatska nije propala, koju je napisao Ljudevit Gaj, a u glazbi Ferdo Livadić. I u povijesti sam upamćena po tome što sam na praizvedbi Lisinskijeve opere Ljubav i zloba, dakle prve opere na hrvatskom jeziku, pjevala glavnu ulogu Ljubice. Pa poštovanje, dobar dan. Moje ime je Ignaz Fuchs. Ipak, to nije ime po kojem me danas prepoznajete. Svoje ime sam, kao i brojni Iliri, preveo s njemačkog ili nekog drugog stranog jezika na hrvatski jezik. Kako riječ Fuchs na njemačkom znači lisica, tako sam preveo u prezime Lisinski. Dakle, moje službeno ime, hrvatsko ime, kroatizirano ime je Vatroslav Lisinski. Ja sam skladatelj prve hrvatske opere Ljubav i zloba, koju sam skladao u Zagrebu 40. godina, a praizveo u kazalištu na Markovom trgu 1846. godine. Napravili smo 5 večeri na kojima smo pokazali tu predstavu Zagrepčanima, što je bila apsolutna senzacija toga vremena. Glavnu ulogu igrala je Sidonija Rubido Erdedi, naša najpoznatija pjevačica prve polovice 19. stoljeća.